Ovo je bilo zaista sjajno iskustvo, sresti puno prijateljice i prijatelja s kojima sam zajednički gradio IDS i s kojim namjeravam dalje i graditi IDS sa svojim iskustvom, a prije svega mladi IDS-a sa svojom snagom i entuzijazmom. Kolegice koje su ovdje iz stranke imaju također veliko veće iskustvo i evo, zajedno s njima želim podijeliti mnoge bitne teme koje smo na neki način već dijelom i ostvarili. To je prvenstveno mislim na ravnopravnost spolova u našoj stranci, ali i njihovo prisustvo u politici. Vjerujem da, i to se pokazalo, da u Županijskoj skupštini gdje već više mandate njegujemo taj odnos ravnopravnost i u broj, ne samo, da tako kažem, u nekim temama, evo, prisutne su tu negdje gospođe, dame, ali važno je da i u brojkama budemo ravnopravni i Županijska skupština Istarske županije je sigurno jedan od tih primjera. Tomašić, koja je bila izvjestiteljica u Sjeni, a sada je imala i radio je u uredu Istarske županije svoje dobro. Uglavnom, kad su neke generalne teme koje su vezane ili za Hrvatsku ili... Neće biti novog proširenja države. Vršila se učilišnje. Znači, postaje ili magistar. Jedno sa mnom u timu su tu Marijano, koga sigurno isto za teran koji je vječna tema, nažalost, zato... Nas posebno zanima pitanje rodne ravnopravnosti, politika Europske unije u tom smislu. Jakovčić je vrlo jasno rekao da se radi na pitanju jednakih plaća za jednak rad. Znači, zanimalo nas je rad zastupnika u Europskom parlamentu. Dobili smo odgovore na pitanja da li se studenti u Europskoj uniji mogu zaposliti, kako mogu studirati u Europskoj uniji i to je to. Najviše me se dojmilo to zapravo kako cijela ova stvar funkcionira, koliko je Europska unija jaka. Mladi, nadam se da će shvatiti koja je svrha Europske unije, kako Europska unija funkcionira. Imamo puno prilika, možemo napredovati, mladi smo, poduzetni smo, ja se nadam i nadam se da će što više mladih ljudi iskoristiti priliku, doći u Brisel, posjetiti Europsku uniju i vidjeti kako sve ovo izgleda.